Nažalost, prisiljeni smo danas izaći van ponovo. Tema je odnos ministra Banožića prema Hrvatskoj vojsci, prema hrvatskim vojnicima. Kao što znate, sve je počelo umirovljenjem nezakonitim, naprasnim, iživljavajućim umirovljenjem brigadira Bučula. Nastavilo se šikaniranjem, izostavljanjem načelnika glavnog stožera admirala Franja, da bismo danas došli u situaciju da ministrovo zlostavljanje se proteže na hrvatske vojnike, dakle na sve one koji uredno i časno obavljaju svoj posao. O čemu se radi? Ministar je prije mjesec dana donio odluku koju provodi, prema kojem hrvatski vojnici koji pružaju bilo kakvu potporu predsjedniku Republike, a ovdje vam recimo reći ću konkretno ljudi koji su bili postrojeni u Vukovaru, ljudi koji su nosili vijence u Škabrnji, njima se ne plaća dnevnice. Ne plaća dnevnice isključivo odlukom ministra obrane. Dakle, zamislite situaciju gdje bilo koji građanin ove zemlje uredno odradi svoj posao, dobije nalog pretpostavljenog, dobije putni nalog u ovom slučaju, to napravi, onda dođe sa tim da mu se isplati dnevnica na koju ima pravo po zakonu i onda neko kaže, he, ministar je zabranio, neće dobiti. Dakle, u ovom trenutku, obzirom da nas je načelnik glavnog stožera upozorio da ima nekoliko desetina takvih slučajeva unazad mjesec dana, smatrali smo da je vrijeme i da moramo na to reagirati. O svemu ovome upoznati i predsjednik vlade, nažalost, za sada nema nikakve reakcije. Dakle, nedopustiva i nemoguća situacija u ovoj zemlji, mi sad ovdje govorimo o hrvatskoj vojsci, ali radi se o bilo kome, da dođe, odradi i da mu ne bude plaćeno to što je odrađeno. Evo, to je nešto što je, zbog čega smo reagirali. Nadamo se da će ministar obustaviti svoju neustavnu, nezakonitu odluku, da će početi nastaviti se isplaćivati ljudima ono što je zarađeno, a kolega Lozančić će tu odgovoriti. Nemam puno dopuniti ovo što je rekao predsjednik ureda, radi se o aktivnim vojnicima koji su prema godišnjim planovima odrađivali i odrađuju svoje zadaće, a koji na kraju neće dobiti dnevnice i to je nešto što mislim je nekorektno i trebalo se riješiti što prije. A, kao što je rekao predsjednik također, radi se o redovnim aktivnostima koji možete gledati i vidjeti u zadnjih nekoliko godina, da li je to bilo u Vukovaru ili u Škabrnji, vojnici su odradili svoj zadaću, svoj posao, na kraju obaveza je ministarstva obrane da se te dnevnice riješe. Isto tako, povod ovoga je pismo koje je predsjednik Republike uputio predsjedniku vlade, a radi se o dopisu koji smo dobili od načelnika glavnog stožera, gdje piše ministru obrane i upozorava ga, ja bih citirao to, vašu odluku, dijelom doživljavam i kao nastavak dosadašnjeg postupanja koje ima sve elemente strateškog zlostavljanja mene osobno kao čovjeka i vojnika, što je počelo traženje moje ostavke i nastavilo se brojnim javnim prozivanjima i priopćenjima na službenim stranicama MORH-a nizom grubi neistina. A to se nastavljalo i kroz ovu odluku ministra gdje se vojnicima neće plaćati dnevnice kad izvršavaju potporu predsjedniku Republike i to je nešto što također omogućava da naša glavna stožera obavlja svoje zadaće po Ustavu i po zakonu prema predsjedniku Republike i prema vrhovnom zapovjedniku i ovo je situacija koja se ne bi smjela više tolerirati, mora se što prije riješiti. A ovo sam vam čitao zato što evo već prošlo je neko vrijeme gdje najveća razina jedne profesionalne osobe u Republici Hrvatskoj, to je nacionalnog stožera koji iskazuje svoje mišljenje, a evo nemamo odgovora na